Dobrodošli na kanal Codex Militarija. 37. godine u Japanu je pripremljen treći plan za proširenje flote, koji je podrazumijevao izgradnju dva daljnja flotna nosača. Bez ograničenja pomorskih sporazuma i s iskustvom stečenim pregradnjom Akagija i Kage, te gradnjom Sorioa i Hirioa, kao i prvim borbenim iskustvom iz rata u Kini, japanska mornarica je konačno mogla sagraditi brod kakav je oduvijek htjela. Idealno, novi nosač bi imao kapacitet za zrakoplove kao Akagi i Kaga, brzinu Sorioa i naoružanje Kage, uz poboljšanu zaštitu. Japan je htio nosače koji su kvalitativno bili ispred bilo kojeg drugog u svijetu, slično kao i s bojnim brodovima klase Yamato. Osnova za brod je bila dizajn Hirioa, koji je povećan i poboljšan na mnoge načine. Duljina broda je bila 257 metara, slično Akagiju sa širinom od 29 metara. To je omogućilo omjer duljine i širine od preko 9:1, što je omogućavalo veliku brzinu, iako nije bilo idealno za bočnu stabilnost broda, koji se znao valjati pri velikim valovima. No stabilitet nije bio ugrožen, budući da je sve na brodu bilo pažljivo proračunato. Na probama je podnio valjanje i do 40 stupnjeva bez oštećenja broda, iako u hangaru sigurno nije bilo ugodno. Istisnina je bila velikih 25,5 tisuća tona standardno i 32.100 u punom opterećenju. To je bilo više od recimo nosača klase Yorktown, njihovih glavnih neprijatelja, koji su težili oko 25.000 tona u punom opterećenju. Novi nosač je trebao biti brz i brzinu od 34 čvora, odnosno 34,5 na probama bez borbenog tereta, je postizao zahvaljujući 8 bojlera visokog pritiska od 30 kg po kvadratnom centimetru i temperature 350 stupnjeva. 4 turbine su pogonile 4 propelera od 4,2 metra. Radilo se o poboljšanim strojevima sa Sorioa i Hirioa, koji su u istom prostoru mogli razviti 8.000 konjskih snaga više, odnosno oko 160.000 ukupno. To su najmoćniji strojevi ikad montirani na jedan japanski ratni brod, moćniji čak i od Yamata. Unatoč širem trupu, brzina je zadržana i uz pomoć bulpastog pramca, prvog takvog na japanskim brodovima. Do tog oblika trupa se došlo hidrodinamičkim eksperimentima pri konstruiranju Yamata, zbog čega nisu bili prisutni na ranijim brodovima. Novi strojevi su zbog veće temperature bili učinkovitiji, tako da su brodovi imali domet od 18.000 km pri brzini od 18 čvorova. Ugrađena su dva kormila, no po uzoru na Yamato radilo se o velikom glavnom i manjem pomoćnom smještenom ispred glavnog. Dva dimnjaka su svoje otvore imali po sredini trupa desno, savijeni prema moru. Ovo je bilo u skladu s drugim japanskim nosačima i bio je generalno dobar dizajn, no imao je svojih problema. Pri velikim brzinama dim bi se dizao na stražnji dio palube, a dizao bi se i do topnika na tom boku broda. Zato je ugrađen sustav za zalijevanje ispuha vodom, koji je bio učinkovit u održavanju palube bez utjecaja dima, ali je dim pretvarao u paru, tako da je biti topnik iza dimnjaka na Shokaku vjerojatno bila neka kaznena pozicija, jer je život tamo bio zbilja užasan. Letačka paluba je bila nešto kraća od broda, duljine 242 metra i širine 29 metara, s 10 žica za zaustavljanje zrakoplova i po potrebi 3 barikade za njihovo zaustavljanje. Zapovjedni most je bio smješten desno na prednjoj trećini broda. Ovo je, nakon svih eksperimenata na prethodnim brodovima, utvrđeno kao najbolje rješenje. Shokaku je započeo izgradnju s mostom, smještenim po sredini lijevo, kao na Akagiju i Hiriju. No testovi u praksi su otkrili da središnji smještaj stvara neželjene turbulencije pri poljetanju i slijetanju i da piloti preferiraju most smješten desno, zbog prirodne tendencije zrakoplova s elisama da se lakše okreću na lijevu stranu. Zbog toga je dizajn izmijenjen tijekom gradnje i potpornji za most lijevo su ostali unutar Shokakua, što je vjerojatno razlog zašto je mogao nositi jedan zrakoplov manje od sestrinskog Zuikakua. Da bi se kompenzirala ta promjena ležišta na desnu stranu, na lijevu stranu broda ugrađeno 100 tona balasta. Izvana nije bilo nikakve razlike između dva sestrinska broda, osim različite pozicije brodskog zvona, koje je gotovo nemoguće vidjeti na fotografijama. Zračne posade su ih razlikovale po natpisu Shi ili Shu na krmi, jer drugi način nije postojao. Gornji hangar je bio duljine 200 metara i širine 18 do 24 metra, visine 4,85 metara. Donji hangar je bio dug 180 metara i širine 17,5 do 20 metara. Površinom su to bili najveći hangari dosad na japanskim nosačima. To je omogućilo smještaj ukupno 84 zrakoplova, od kojih su 72 bila borbeno spremna, a 12 je bilo u rezervi. Za razliku od Kage i Akagija,
Ti rezervni zrakoplovi su bili gotovo spremni za upotrebu i nisu nošeni u dijelovima koje je tek trebalo sklopiti. Originalno je nošeno 18 lovaca, 27 obrušavajućih i 27 torpednih zrakoplova. No nakon iskustva prvih bitaka smanjen je broj torpednih zrakoplova, a povećan broj lovaca. Hangari su se mogli pregraditi s protupožarnim pregradama i stranice hangara su imale otvore koji bi se odčepili u slučaju eksplozije u hangaru i kroz koje se mogao smjeriti pritisak eksplozije bočno umjesto gore prema palubi. No u praksi to nije bilo uspješno i paluba i dalje bila znatno oštećena pri pogodcima. 3 dizala, ista kao na prethodnim nosačima, su bila raspoređena sprijeda, u sredini i straga, s time da je prednje bilo najveće kako bi moglo spustiti zrakoplovi koji su upravo sletjeli u hangar bez podizanja krila. Predviđena su mjesta za ugradnju 2 katapulta, no s obzirom na to da odgovarajući modeli još nisu razvijeni, oni nisu nikad ugrađeni. Hangar je imao bočni otvor za ukrcavanje zrakoplova. Na brodu je nošeno 45 torpeda, 90 bombi od 800 kg, 306 bombi od 250 kg i 540 bombi od 60 kg. Bombe od 250 kg su bile glavno japansko oružje obrušavajućih bombardera, dok su bombe od 60 kg korištene prvenstveno pri napadu na kopnene mete. Amerikanci su pak koristili kombinaciju bombi od 450 i 225 kg, ovisno o udaljenosti na kojoj su njihovi obrušavajući bombarderi trebali letjeti. Što se tiče zaštite, ona je bila značajno poboljšana u odnosu na prethodnike, ne samo u pogledu oklopa, već i u mogućnosti kontroliranja požara, za koji se znalo da je problem u zatvorenim hangarima. Zahtjevi su bili da skladišta streljiva moraju biti zaštićena od pada bombe od 800 kg s visine od 3 km ili granate od 200 mm s udaljenosti od 10 km ili više. Strojevi su morali biti zaštićeni od bombi od 250 kg. Vertikalni oklopni pojas je bio debljine 46 mm i visine 4 metra, od toga 2 metra ispod površine mora i pod kutem od 25 stupnjeva. Paluba i dalje nije bila oklopljena, no skladišta streljiva su imala čak do 165 mm, skladišta goriva za zrakoplove 105 mm i strojevi 65 mm horizontalnog oklopa. Ugrađen je i sustav zaštite od torpeda po prvi put na japanskim nosačima. Sastojao se od 3 sloja, od kojih je srednji bio ispunjen tekućinom za raspodjelu pritiska i usporavanje gelera i bio je dubine 3,5 metra. Pazilo se i na zaštitu od požara. Donji hangar je opremljen stanicom sa CO2, a ugrađeno je i više sustava za gašenje požara pjenom, te oklopljene stanice za kontrolu štete u svakom odjeljku hangara. Kako će se kasnije pokazati, ove mjere su omogućile nosačima da prežive puno teže pogodke od onih ranije sagrađenih. Na posljedku, protuzrakoplovno naoružanje se sastojalo od 8 dvostrukih ležišta za topove od 127 mm, raspoređenih slično kao na prethodnim nosačima, te 12 trostrukih ležišta za topove od 25 mm. To je bilo poboljšanje u odnosu na prethodne brodove gdje su korištena dvostruka ležišta, no sam top je već bio zastarjelog dizajna. Broj tih topova je tijekom rata postepeno povećavan, da bi u 1944. godini dosegao 96 topova od 25 mm, smještenih gdje god se moglo naći mjesto za njih. Zanimljivo je da su brodovi imali sonar i radar. Sonar je bio upitne upotrebljivosti, koristan samo kad se brodovi kreću relativno sporo. Shokaku je bio prvi japanski brod na koji je ugrađen radar u rujnu 1942. godine, nakon bitke kod Midwaya. To je bio radar tip 21 za rano upozoravanje, koji je mogao detektirati zrakoplove na 100 km na velikoj visini i brodove na 35 km. Zbog loše tehnologije prikaza pomoću osciloskopa i činjenice da nije bio integriran u paljbeni sustav ili sustav prepoznavanja prijateljskih zrakoplova, bio je primitivan u odnosu na američke radare tog doba. Zahtijevao je preinake na zapovjednom mostu kroz premještanje glavnog daljinamjera za protuzrakoplovne topove. Kasnije je na Zuikaku ugrađen i radar tip 13 za pretraživanje neba, koji je nudio nešto veći domet, no i dalje nisku preciznost. Ukupno gledajući, ova dva nosača su bili impresivan tehnički napredak za Japan. Svojom veličinom, brzinom, kapacitetom i po prvi puta balansiranom zaštitom bili su vrlo vjerojatno najbolji nosači na svijetu na početku Drugog svjetskog rata. Američka klasa Yorktown je bila konkurentna i nosači poput Yorktowna, Horneta i Enterprisea su se pokazali iznenađujuće otpornima na štetu. No nisu imali neku izrazitu prednost pred novim japanskim nosačima. Zajedno s vrhunskim uvježbanim pilotima i doktrinom masovnih udara koje ih je grupirala u Kido Butai,
činili su dio najmoćnije pomorske formacije na svijetu u doba ulaska Japana u Drugi svjetski rat. Pogledajmo sada operativnu povijest ova dva nosača zrakoplova. Shokaku, što znači uzlijećući ili brzo leteći ždrav, je položen krajem 1937. godine, a Zuikaku, ždrav sreće, početkom 1938. godine. Porinuti su tijekom 1939. godine i Shokaku je u službu stupio u kolovozu, a Zuikaku u rujnu 1941. godine, kad su stupili u 5. diviziju nosača zrakoplova i postali dio mobilne eskadre, Kido Butai. To je značilo da su imali svega nekoliko mjeseci da pripreme svoje posade za napad na Pearl Harbor i zato su njihovi zrakoplovi napadali američke zračne luke i zrakoplove u njima, dok su iskusnije posade ostalih nosača napadale američke bojne brodove, ključni cilj napada. Ova i druge bitke u Pacifiku su detaljnije opisane u podcastu Prva linija Jutarnjeg lista, poveznica je u opisu videa. Nakon pokrivanja invazije na Rabaul, Shokaku i Zuikaku nisu sudjelovali u napadu na Darwin, već su ostali u Japanu kao predostrožnost nakon američkog napada na Maršalske otoke. No priključili su se Kido Butaiju u prepadu na Indijski ocean, na povratku s kojeg su se odvojili od formacije kako bi pružili podršku invaziji na Port Moresby. Tom prilikom je došlo do bitke u Koraljnom moru, prve bitke nosača zrakoplova u povijesti. Shokaku je pogođen s 3 bombe i potopljen je laki nosač Shoho. Bombe su pale na pramac, po sredini i iza zapovjednog mosta, no požari su uspješno ugašeni i brod nije bio u opasnosti da potone. U japanskom udaru potopljen je američki nosač Lexington i oštećen je Yorktown. Japanski nosači su se povukli u Japan na popravke. Putovali su velikom brzinom kako bi izbjegli američke podmornice, kojih je bilo 8 u lovu na njih. Putem su upali u oluju u kojoj je Shokaku kroz oštećene dijelove pramca primio toliko vode da je skoro potonuo. Iako Zuikaku nije bio oštećen, njegova zračna grupa je bila decimirana u bitci. Obično se smatra da japanski sustav nije predviđao mobilnost zračnih grupa između brodova, već su oni bili integralni dio njegove posade. To je točno, no nije glavni razlog zašto Zuikaku nije isplovio u iduću bitku. Ostaje otvoreno pitanje, da li su Japanci mogli pripremiti Zuikaku da su zbilja htjeli. Američki izvori tipično tvrde da je to bilo moguće i da je japanski formalizam i nespremnost na improvizaciju oslabila japansku flotu u bitci kod Midwaya. Dok japanski izvori ističu da je to bilo željeno, ali nemoguće. Između Zuikakua i Shokakua je preostalo samo 35 spremnih zrakoplova, premalo da se formira jedna cjelovita posada. Dodatno, u Japanu nije postojalo dovoljno rezervnih zrakoplova da se ta skupina nadopuni. Kido Butai je bio u borbenim operacijama već 6 mjeseci i gubici su se u tim operacijama nagomilali i od protivničke paljbe i od mehaničkih kvarova i nesreća pri slijetanjima. Japan je već ranije smanjio proizvodnju novih zrakoplova za nosače, računajući na ranu pobjedu, a nedostajalo je i pilota koji su prolazili dugačak trening da bi postigli elitnu razinu koju je sustav od njih tražio. Iz svih tih razloga po njima nije bilo moguće brzo nadopuniti zračnu komponentu na Zuikaku, svakako ne u 10 dana koliko je bilo na raspolaganju. Stoga su preživjeli zrakoplovi i posade raspoređeni na druge nosače koji su se spremali isploviti u bitku kod Midwaya. Oba broda su ostala na popravcima i uvježbavanjima novih zračnih skupina, kod kojih su napravljene preinake, tako da su sada imale više lovaca, a manje torpednih bombardera. Stoga ti nosači nisu sudjelovali u bitci kod Midwaya, u kojoj je Zuikaku lako mogao biti prevaga između poraza i pobjede. Jedan dodatan nosač sa svojim lovcima je mogao smanjiti japanske gubitke i povećati američke u protunapadu. Nakon gubitaka u toj bitci, ova dva nosača su postali prva divizija nosača zrakoplova i sudjelovali su u daljnjim borbama oko Guadalcanala. U bitci kod istočnih Solomonskih otoka u kolovozu 1942. godine teško su oštetili nosač Enterprise, no zračna skupina je ponovno pretrpjela ogromne gubitke, zbog čega su se morali povući. 2 mjeseca kasnije došlo je do revanša kod otočja Santa Cruz, kojom prilikom je potopljen američki nosač Hornet, ali je i Shokaku teško oštećen. Ovaj put s 4 bombe s 10 obrušavajućih bombardera koje su joj uništile letačku palubu straga i 2 topa, ali nisu oštetila strojeve. Zanimljivo je da je radar sa Shokakua otkrio američke zrakoplove i omogućio pripremu za nadolazeće bombardiranje, što je pomoglo da se šteta ograniči. Takvi pogodci svega nekoliko mjeseci ranije bi potencijalno rezultirali uništenjem broda, kao što se dogodilo kod Midwaya. No mjere zaštite pri dizajniranju nosača, kao i stečeno iskustvo posade u kontroli štete,
je omogućilo nosaču da preživi pogodke kakvi su uništili ranije japanske nosače. Također, tijekom bitke admiral Shokakua je odbio poslušati zapovjed kapetana da se okrene prema nadolazećim obrušavajućim bombarderima, već se svojevoljno okrenuo od njih, što im je otežalo ciljanje i vjerojatno smanjilo broj pogodaka. Kapetan je nakon bitke priznao da je kormilar bio u pravu. Ovo je bila već druga bitka u kojoj je Shokaku bio napadnut i teško oštećen, dok je Zuikaku bio skriven u kišnim oblacima, što ga je sakrilo pred napadačima. Stoga je Zuikaku prozvan sretnim brodom, a Shokaku nesretnim, iako se to nikako nije sviđalo časnicima sa Shokakua, koji su smatrali da su oni obavili svoju ratničku dužnost i prihvatili bitku, dok se Zuikaku skrivao. Shokaku je ponovno otišao na popravke, a Zuikaku je pokrivao povlačenje s Guadalcanala u siječnju 1943. godine. Do ove točke, ova dva broda su sigurno bili najuspješniji japanski nosači zrakoplova, budući da su u 3 bitke u kojima su sudjelovali uspjeli potopiti 2 američka nosača, Lexington i Hornet, a uspješno su vjerovali da su potopili Yorktown u Koraljnom moru. Njega je potopio Hiryu kod Midwaya, a po japanskom shvaćanju u toj bitci su uništena 2 američka nosača, odnosno daljnja 2 nosača klase Yorktown. Budući da su Amerikanci izgubili i Wasp, koji je torpedirala podmornica, Japanci su smatrali da je to 4:5, jer su 3 put uračunali Yorktown i da su stoga u prednosti, naročito kad se uračuna 8 potopljenih američkih bojnih brodova u Pearl Harboru. U stvarnosti, trajno su izgubljena 2 bojna broda, te 4 japanska naspram 3 američkih potopljenih flotnih nosača. Tijekom 1943. godine Japan je gradio nove nosače i obnavljao zračne posade na postojećima. Te posade su često bile ubacivane u operacije s kopnenih zračnih luka kako bi pomogli odbiti američke napade. Sudjelovali su i u nekoliko pokušaja odbijanja američkih prepada na japanske isturene baze, no bez odlučnih bitaka. Iduća velika bitka u kojoj su sudjelovali je bitka u Filipinskom moru u lipnju 1944. godine. Poznata i kao veliki lov na purice na Marijanima u američkoj floti. Američka tehnička i taktička prednost u zračnom i pomorskom ratovanju je bila tolika, te iako je Japan okupio 9 lakih i flotnih nosača sa 450 pilota, zbog američke prednosti u brojevima, tehnologiji zrakoplova i kvaliteti pilota, ti japanski zrakoplovi su gotovo potpuno uništeni u zraku, a Japan je izgubio nosače Hio, Taiho i konačno Shokaku. Shokaku je pogođen s 3 ili 4 torpeda u desni bok s podmornice Kavala, koja se uspjeva ušuljati u grupu nosača i lansirati 6 torpeda s udaljenosti od 1 km. Shokaku je bio u procesu slijetanja patrolnih lovaca i njihovog ponovnog naoružavanja. Jedan torpedo je pogodio prednje skladište zrakoplovnog goriva, koje se počelo preljevati po brodu, a benzinske pare su se širile brodom. Druga torpeda su pogodila pramac i sredinu broda, gdje je jedna turbina bila poplavljena. 3 turbine su za sada ostale operativne i brod je i dalje imao pogon. Vibracije pogotka torpeda su rasule bombe i cijevi za gorivo po hangaru i palubi, gdje je započeo požar u prednjem dijelu hangara kojeg nije bilo moguće ugasiti i koji se širio u ostatak broda. Izdana je zapovjed da se brod napusti, no prije nego što je to bilo dovršeno, zapalile su se nakupljene benzinske pare iz prednjeg skladišta za gorivo zrakoplova, koje su vjerojatno detonirali prednje skladište bombi. Brod se naglo počeo naginjati. Kad je more došlo do otvorene rupe od središnjeg dizala, naginjanje se ubrzalo i Shokaku se ubrzo prevrnuo. 2 sata i 40 minuta nakon pogotka. 1263 člana posade su poginula, a 570 ih je spašeno. Zuikaku je u istoj bitci pogođen jednom bombom koja je izazvala požar u hangaru, no on je ubrzo ugašen, te su se preostali japanski nosači povukli. Lekcija iz ove bitke je bila da su spremnici za gorivo za zrakoplove nedovoljno zaštićeni. To je igralo važnu ulogu u potapanju Shokakua i osobito Taiha. Stoga je Zuikaku nadograđen da bi se lakše nosio s pogocima blizu tih spremnika. Na brod su u tom području ugrađene izbočine ispunjene armiranim betonom, kao i dvostruko dno ispod. Sami spremnici su također okruženi slojem od 1 metra betona. Na američkim brodovima je već uveden sustav koji je prazne spremnike punio morskom vodom kako bi se iz njih izbacile benzinske pare. No na japanskim brodovima se nije išlo toliko daleko. Sustav za ventilaciju benzinskih para je znatno ojačan kroz instalaciju dodatnih ventilatora snage 18 konjskih snaga. Oprema za borbu protiv požara je dodatno raspršena kroz brod da se osigura da ne bude uništena jednim pogodkom. S ponovno uništenim zračnim posadama
Preostali nosači nisu bili od koristi tijekom rata. Japan je 4 mjeseca kasnije, u listopadu 1944. godine, pokušao očajnički protunapad na Filipinima. Nosači, njih 6 uključujući 2 hibridna, su odvukli pažnju američke flote i omogućili glavnoj floti, koja je uključivala Yamato, da se probiju do američke desantne flote. No to su skupo platili. Zuikaku je kao najveći i najiskusniji nosač nosio većinu japanskih zrakoplova, njih 65. Putem do bitke je jedva izbjegao napad američke podmornice. Svi japanski nosači su potopljeni u masivnim zračnim udarima američke flote, uključujući Zuikaku, koji je pogođen sa 7 torpeda i 9 bombi. Brod je ostao u formaciji nakon nekoliko pogodaka u prvom valu američkih zrakoplova. U drugom valu nije bio pogođen, no treći val je postigao toliko pogodaka da brod nije bilo moguće očuvati. Kapetan Kaisuke je okupio preživjelu posadu na palubi, izjavio da namjerava potonuti s brodom. Posada mu je salutirala, kojom prilikom je nastala ova nevjerojatna fotografija. Posljednji put se poviknuo banzai, zastava se spušta, kao i portret cara, i posada je napustila tonući brod. Potonuo je sa 842 člana posade, dok je 862 spašeno. Potapanjem Zuikakua je potopljen zadnji japanski napadač na Pearl Harbor, što je za Amerikance imalo veliku simboličnu vrijednost, te zadnji nosač Kido Butaija, koji je u svoje vrijeme bio najmoćnija pomorska formacija na svijetu. To bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio, ne zaboravite se pretplatiti da ne propustite buduće slične videe. Nadam se da se uskoro opet vidimo.